Hrvatski turizam čini 18% BDP-a i to je najveći udio u BDP-u među članicama Europske unije. Taj postotak turizam čini važnom, ali i osjetljivom ekonomskom granom, jer turistički potencijal ne koristimo dovoljno za razvoj ostalih gospodarskih grana. Hrvatska može ostvariti bolje turističke rezultate primjenjujući nove europske zakonodavne okvire, paket kružne ekonomije i europski akt o pristupačnosti. O tome se među ostalim razgovaralo na međunarodnoj konferenciji Zeleni i pristupačni turizam, koji su u Splitu organizirali europarlamentarci. Jedna od mjera učinkovitije korištenja lokalnih potencijala u proizvodnji ponudi zdrave hrane, većem zapošljavanju mladih te boljoj primjeni obnovljivih izvora energije jest i akcijski plan zelenog turizma kojeg je u srpnju usvojilo Ministarstvo turizma. Drugi način je kroz primjenu zelene javne nabave. Dakle, javna nabava je 25% kompletnog obrtaja novca EU, pa tako i Hrvatskoj. I svjesni smo toga da kada bi te principe ugradili u zelenu javnu nabavu, da bi ne samo u našim hotelima, nego u našim školama, vrtićima i drugim javnim ustanovama bilo puno više domaćih proizvoda. Povezivanje turizma, lokalne zajednice i gospodarstva ključ je za stvaranje dodane vrijednosti i novih radnih mjesta, a zato je potrebna jasna strategija i veća uloga mjerodavnih ministarstava. Mislim da tu u stvari bi trebala pomoć države i opština da pomognu tim institucijama za što logičnije tendere koje bi naravno onda privukli i bili atraktivni i za domaće proizvođače. Na konferenciji je bilo govora i o pristupačnom turizmu koji otvara mogućnost za dodatni razvoj i unapređenje ponude, jer u svijetu je 80 milijuna osoba s invaliditetom. Uz pomoć sredstava iz europskih fondova i kvalitetnim projektima otvorio bi se s jedne strane kroz građevinske radove novi investicijski ciklus, a s druge produžila turistička sezona.